Pozdrav drage mame i dobrodošle na 20-minutni prenatal yoga klas. Udobno se smjestimo u sjedeći položaj prekriženih nogu. Možete sjesti na nešto povišeno, tako da su kukovi iznad koljena i da je položaj ugodan, da nam je kralježnica prirodno uspravna. I rotirat ćemo ramena unatrag i prema dolje, daleko od ušiju. Brada je paralelna s podom i nježno zatvorimo oči. Krenut ćemo sa 5 udžaji udaha i izdaha. Udžaji radimo tako da nježno stisnemo glasnice, tako da se čuje kao šum valova pri udahu i izdahu. Pa ćemo polagano, duboko disati. 1. Duboki dah. 2. 3. 4. I 5. I trenutak primijetimo djelovanje udžaj daha na um i na tijelo iznutra. Sada ćemo okrenut ćemo dlanove prema nebu na koljena. I spustit ćemo bradu prema prsnom košu. I lagano radimo polukrug glavom, idemo desnim obrazom prema desnom ramenu. Polako bradu prema dolje i u lijevo. I samo nastavite nježno u svom ritmu. I onda spustimo bradu prema prsnom košu i vratimo glavu u centar. Položit ćemo desni dlan na lijevo uho. Nježno povučemo desni obraz prema podu, da još malo istegnemo lijevu stranu vrata i možemo lijevim dlanom prošetati od sebe, tako da još malo istegnemo lijevu stranu vrata. Ako je preintenzivno, slobodno ostavite lijevi dlan na bedru. I sa izdahom opustimo i onda lijevi dlan na desno uho i nježno povlačimo lijevi obraz prema podu i možemo prošetati desnim dlanom od tijela. Da istežemo desnu stranu vrata. I izdah opustimo. Položit ćemo dlanove na ramena i kružit ćemo udah naprijed, spajamo laktove prema gore i izdah unatrag i prema dolje. Veliki krugovi u svom ritmu. Uskladimo pokret sa dahom. I promijenimo smjer. Udah unatrag prema gore i izdah naprijed, spajamo laktove prema dolje. I opustimo dlanove na koljenu. Super. Sad ćemo ispružiti lijevu nogu u stranu. Desna ostaje savijena, lijevu nogu u stranu i stopalo u fleks. I sa udahom desna ruka iznad glave, istegnemo se i izdah natklon prema lijevoj nozi. Otvorimo srce i prsni koš prema nebu. I stežemo cijelu desnu stranu tijela.
Pratimo pokret širenja i skupljanja u toj desnoj strani tijela koja se sad isteže. I udah, dižemo se u centar, pa ćemo saviti lijevu nogu, ispružimo desnu stranu, stopalo u fleks. Udah, lijeva ruka iznad glave i izdah, natklon u desno. I opet otvorimo srce i pogled prema nebu. Stežemo lijevu stranu tijela. I udah, dižemo se u centar. I sad ćemo spustiti oba stopala u pod. Prebacit ćemo se u malasanu. Tako da spojimo dlanove ispred srca i nježno guramo laktovima koljena u stranu. Izdužimo se kroz kralježnicu. Ako je intenzivno, možete se dići na nožne prste ili sjesti na nešto povišeno. Opustimo mišiće lica i mekani fluidni dah. Još jedan udah ovdje. I sa izdahom spuštamo dlanove u pod. Ispružit ćemo noge, možemo se okrenuti prema naprijed. Omekanimo koljena i opustimo gornji dio tijela. Primimo se za laktove. I mekano ljuljamo lijevo-desno. Možemo okrenuti i glavu lijevo-desno. Opustiti vrat i lice. Pustimo ruke prema podu, polagano, kralježak po kralježak se dižemo do stojeće. Sada ćemo s udahom ruke naprijed, ispružene iznad glave i izdah unatrag. Veliki krug radimo. I još 3 puta. Udah naprijed. I izdah još 2 puta u svom ritmu. Koliko traje dah, toliko traje pokret. I osjetimo tijelo iznutra. Nekad zatvorimo oči. I položit ćemo dlanove na bokove i lagano kružimo bokovima u jednom smjeru. U smjeru kazaljke na satu. I promijenimo smjer. Vratimo se u centar i malo ćemo razgibati iz globove. Kružimo desnim stopalom prema van. I prema unutra. I lijevim stopalom prema van. Iz ovog položaja idemo proći lagane trudničke pozdrave srcu. Pa prvo na udah samo širimo ruke prema gore i lijepo se istegnemo. Na izdah skvrčimo koljeno, stavljamo dlanove iznad koljena i malo se nakostriješimo. I onda valovi sa kralježicom, na udah prsa napred, zdjelica iza. Izdah, ponovo se nakostriješimo. Još jednom udah, izdužimo leđa. Na izdah sporo spuštamo dlanove do poda i koljena iza u pod da dođemo na sve 4. Ovdje ponovo valovi u kralježnici, udah na prsa idu gore, zdjelica gore, izdah nakostriješimo se. Ponovimo na udah i na izdah se nakostriješimo. Sad stavljamo lijevi dlan u sredinu ispod lica. Napravimo veliki krug sa desnom rukom. Krenemo napred i gore na udah. Izdah iza i dolje.
Ponovo, udah, iza i dolje, izdah. Zamijenimo stranu, dlanu podu, desna kreće naprijed i gore. Izdah, spustimo. Još jedan. I spustimo. Dlanovi ispod ramena, dignemo koljena, dignemo zdjelicu. Ovdje se protegnemo na udah i izdah. I polako šećemo kroz nekoliko širokih koraka stopalima prema dlanovima i dobro uzemljimo stopala. Skvrčimo koljena, stavljamo dlanove iznad koljena. I opet na udah napravimo izdužena leđa prema naprijed, zdjelica iza. Izdah se nakostriješimo. I sad na udah idemo gore, tako da se gurnemo iz nogu i ruke odmah gore. Izdah uz tijelo. Ponovit ćemo, udah ruke gore. Izdah skvrčimo koljena, dlanovi iznad koljena. Pa na udah valu kralježnice, prsa naprijed. Na izdah nakostriješimo se. Još jednom udah prema naprijed. Izdah dlanovi prema podu, koljena prema iza. Ponovo valu kralježnici, udah. Izdah nakostriješimo se, razgibavamo leđa. Udah, prsa gore. Izdah još jednom nakostriješimo. Ovaj put stavljamo lijevo koljeno u sredinu, a desna noga nam je slobodna, pa na udah izvučemo nogu iza, prsa naprijed, a na izdah samo spustimo koljeno prema podu. Još jednom, noga iza, prsa naprijed, izdah koljeno u pod i zamijenimo stranu. Udah lijeva noga, iza, prsa naprijed, izdah. I udah, još jednom protegnemo nogu. Izdah, koljeno u pod. Polako dižemo zdjelicu opet. I dođemo u položaj psa prema dolje, razgibamo malo noge. Udahnemo tu. I onda šećemo kroz par koraka prema početku. Skvrčimo koljena, dlanovi iznad koljena, udahom ravna leđa, izdah malo se nakostriješimo. Udah odmah do gore, ruke gore i široko i uz tijelo. I ponovo samo uzmemo trenutak, stavimo dlanove na trbuh, opustimo ramena. Osjetimo dah koji se možda malo sad već spustio, dublje do trbuha, do bebe. Šaljemo bebi jedan osmijeh izunutra. Polako se idemo spustiti na pod. Ponovo istim putem. Ruke uz tijelo, udah u stranu i gore. Izdah, skvrčimo koljena, dlanovi iznad koljena. Udah, kralježnica ravno. Izdah, nakostriješimo se samo. Pa ponovo kralježnica ravno. I onda dlanovi u pod i odšećemo koljena iza. Sjednemo na pete prema iza. I otvorimo prsa. Stavimo dlanove ispred srca. Na udah ruke krenu prema naprijed i gore i protegnemo se. Na izdah laktovi u stranu 90 stupnjeva. Na udah isprepletemo ruke iza leđa, gurnemo srce naprijed. I na izdah dovedemo ih opet ispred srca. Ponovimo ovaj krug. Sporo i sa dahom. Na udah naprijed i gore. Izdah u stranu laktovi. Udah, isprepletemo ruke iza leđa i protegnemo prednju stranu. I na izdah dlanovi ispred srca. Još jedan, udah naprijed i gore. Izdah laktovi u stranu. Udah, isprepletemo ruke, otvorimo srce. I dlanovi ispred srca.
Opustimo dlanove na donji trbuh, opustimo ramena i zatvorimo oči. Ako vam je teško sjediti na petama, spustite se na pod. Polako pažnju umirimo prema unutra. I sad ćemo se odavde samo spustiti u sjedeći položaj, tako da ispružimo noge ispred sebe. Sjednemo bočno i izvučemo. Noge raširimo, stopala prema napred, koljena skvrčena i lagano ljuljuškamo da prebacujemo težište prema napred. Dlanovima šećemo i ako treba slobodno još i malo više raširite noge. Oslobodimo prostor za trbuh. I onda se ugodno opuštamo dolje i stežemo lagano donja leđa, kukove, opustimo glavu, produbimo par udaha i izdaha. I istim putem natrag šećemo prema gore. I sad ćemo samo spojiti stopala, približiti ih prema zdjelici, koljena nek ostanu u stranu. Zarolamo ramena, dignemo prsa, kratko izrastemo prema gore. I onda ponovo idemo u tom smjeru da idemo trbuhom i prsima prema napred, dlanovi u pod i samo se malo nagnemo. Opuštamo kukove, opuštamo donja leđa i opet prodišemo. I istim putem natrag vratimo se. I sad ćemo se lijepo okrenuti na lijevi bok. Polako ispružimo noge, dođemo do lijevog boka i namjestimo tako da stavimo ili jastuk ili ispod glave ili između nogu. I kratko opustimo težinu cijelog tijela. Udahnemo, dahnemo fino i do kraja. Imamo kratki odmor. Da pustimo sve. Da pustimo se. Osjetimo prirodan dah bez mijenjanja. Osjetimo cijelo svoje tijelo od stopala do vrha glave. I odavde ćemo se polako gurnuti od desnog dlana, pa od lijevog i sporo dignuti natrag do gore. I samo sjednemo. Ispružimo leđa, otvorimo prsa i stavimo dlanove na trbuh. Udahnemo još jednom do bebe, pošaljemo unutarnji osmijeh do bebe. I onda možemo staviti dlanove ispred srca, otvoriti oči i zahvaliti se za vježbanje. Namaste. Namaste.